Na telefonskoj liniji u Ljubuškom imamo još jednog ratnika, on je i potpredsjednik HSP-a Bosne i Hercegovine, Stanko Primorac Čane. Dobro vam večer, gospodine Primorac, kako je u Ljubuškom? Dobro večer vama, pozdravljam vas, drago mi je da ste ozdravili i pozdravljam vašeg gosta, predsjednika najjače pravaške stranke u Hrvatskoj. Zovem vas s razlogom, vi ste također prema mojim informacijama dali potporu domoljubnoj koaliciji na izborima u Hrvatskoj. Znači li to da i na sljedećim izborima možemo očekivati mobilizaciju kao i na predsjedničkim i da će unatoč svim zamkama koje vam je postavio Arsen Bauk, Hrvati, Herceg Bosne zapravo opet onako redovima i to velikim izaći kako bi glasovali za promjene u Hrvatskoj? Da, svakako ćemo se za ove izbore još bolje organizirati već za predsjedničke i nikakve prepreke nas neće spriječiti. Mi smo već održali određene sastanke i sa udrugama dragovoljaca. Ja sam inicirao sastanke sa udrugama dragovoljaca HOS-a, njih 5 županijskih udruga. Kao u ratu ćemo se organizirati i pogotovo oni koji imaju pravo glasa u Hrvatskoj, kao dignut ćemo se kao jedno jutro u ratu i otići izvršiti svoju obvezu i podržati domovinsku koaliciju. Hrvati u Herceg Bosni nezadovoljni su u mnogo čemu odnosom sadašnje vlasti prema našim sunarodnjacima. Dajte mi sad ovu usporedbu, mislim, kada bi neki Hrvat recimo prešao granicu negdje kod Imotskog ili nešto sjevernije prema Hrvatskoj na ilegalan način, on bi bio uhapšen, kažnjen. Ili vas boli ovaj dvostruki odnos da za migrante iz Sirije, Iraka, Afganistana imaju jedan kriterij, a za Hrvate puno, puno gore kriterije iz Herceg Bosne? Da, zaista, to je žalostna činjenica. Dakle, sva ta maltretiranja koja su vrlo česta, dakle, ne mogu se uspoređivati sa ovim najnovijim događajima ili, recimo, činjenica, mogu slobodno ustvrditi da je Milanović bio više puta sa sirijskim izbjeglicama nego sa Hrvatima iz Bosne i Hercegovine. Dakle, to je zaista jedna porazna činjenica. On ipak predsjednik hrvatske vlade koji bi po Ustavu Republike Hrvatske morao brinuti o Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Dakle, zaista taj jedan maćehinski odnos prema nama boli, moram kazati da boli. Posebno mogu reći u ime onih koji su dragovoljno išli u rat i u Hrvatsku i branili Hrvata i Hrvatsku u Bosnu i Hercegovini. Đuro Glogoški, šef bunta iz Savske 66, kao jedan od uvjeta za potporu domoljubnoj koaliciji navodi izjednačavanje u potpunosti svih prava veterana Hrvatskog vijeća obrane, veterana Herceg Bosne, tu se misli i na veterane HOS-a, sa ratnim veteranima u Republici Hrvatskoj. Što vi kažete na to i smatrate li da bi domoljubna koalicija trebala u potpunosti izjednačiti ta prava? Da, svakako mislim da će konačno domoljubna koalicija imati priliku ispraviti sve te nepravde prema pripadnicima, naglašavam, HOS-a, a i pripadnicima HVO-a. Ono što je Đuro Glogoški izjavio, siguran sam da je iz srca i iz duše, jer moj prijatelj Đuro Glogoški je također dragovoljac HOS-a koji je ranjen kao pripadnik HOS-a i koji je se itekako namučio da je dok ostvari status, jer smo mi, i ja sam bio u HOS-u u Hrvatskoj i puno, puno truda sam morao napraviti da bi dokazao, i izborio se za status pripadnika HOS-a, odnosno da bi nam se status izjednačio sa svim ostalim dragovoljcima koji su branili Hrvatsku. Tako mislim isto i za pripadnike HVO-a i to jednostavno se mora, ta nepravda se mora otkloniti. Ja iskreno očekujem da će domoljubna koalicija kad dođe na vas to i učiniti. I gospodine Primorac, zadnje pitanje, aktualno pitanje vezano uz migrante. Oni, evo u Sarajevo, stižu i zrakoplovima. Mislite li da zapravo opet Milorad Dodik igra jednu prljavu ulogu i da u dogovoru sa Vučićem, kako bi mu se dodvorio, jer nije tajna da su njihovi odnosi u padu, zapravo namjerava napraviti još jedan udar na Hrvatsku što se tiče migranata, a to je udar preko Slavonskog Broda?
Da, vidite, nakon onog malo prijašnjeg priloga, kada vidimo kako naš premijer, mogu kazati naš hrvatski premijer, puzi pred javnošću Srbije i ispričava se za ništa, ne znamo za šta se uopće ispričava, osim što je iznio otvoreno svoje stajališta koliko mu je stalo do Srba i do Srbije. Vidite, Srbi su tu drugačiji od Hrvata, na našu žalost, dakle, zadržali su lijevi i desni, evo i u ovom slučaju je jasno da Vučić i Dodik zajedno će učiniti sve da destabiliziraju Hrvatsku dodatno, dakle, sigurno će pokušati napraviti tako nešto i to su klasična srpska posla, mene uopće ne iznenađuju, dakle, sve što mogu napakostiti Hrvatsku, on će to učiniti sigurno. Gospodine Primorac, hvala vam lijepa na javljanju u Bujicu. Evo, najavljujem da ću vas zvati u goste vrlo brzo. Lijep pozdrav svim dragim gledateljima u Ljubuškoj, Ljubuškom i cijeloj Herceg Bosni, uključujući i Bosnu, Srednju Bosnu, Bosansku Posavinu i one okupirane i slobodne dijelove. Pozdrav. I vama lijepi pozdrav. Gospodine Tepeš,